drugo mjesto. A evo nam naše Ane Šimić i njene doista besprijekorne statistike. 5 puta iz prvog pokušaja i ovdje sada 1.97, ponavljam 1.96 do sada njen rezultat karijere iz prošle sezone iz Budimpešte, ide i preko 1.97. Ana Šimić, sjajan njen skok, vrlo lijepo izvedeno i tehnički gledano sjajno za nju u tom trenutku. Već je bilo jasno da je ona prvo plasirana i da ima to prvo mjesto i bez ovih 1.97, međutim još je nešto izvukla iz sebe Ana Šimić. Vrlo lijep preskok, ima tu još nešto sitno prostora, ali u ovom trenutku za nju najvažnije je da je dokazala sebi da može probiti tu jednu psihičku barijeru koja postoji kod nje. Pogledajte, World Lead, prvi rezultat sezone za Anu Šimić, njen osobni rekord i prva pobjeda u Dijamantnoj ligi. Imala je primjerice zlato sa mediteranskih preskočenih 1.92, ali ovo ipak i ovo je za svaku pohvalu za Anu Šimić. Još je jasno pokušala i na 1.99, zašto propustiti priliku, zašto ne iskušati još dodatno svoje mogućnosti. Treći pokušaj na 1.99, ali ipak dalje od toga nije išlo, iako je ovo bio jedan solidan pokušaj. Međutim, bez obzira na 3 rušenja, 1.99 i ovih 1.97, sjajno za nju, doista izvanredan rezultat, nagrada i za nju i za njenog trenera Edvarda Josipovića. Njih dvoje uporno, kvalitetno rade, trude se, jasno da je Ana stalno u drugom planu i Hrvatska, koja, kao što je Stjepan rekao, odlučila krenuti u Oslu sa svojim prvim nastupom na početku natjecanja.